U današnjoj emisiji ćemo govoriti nešto više o jednoj izvanrednoj biljci za koju veliki broj vas nikada nije čuo, a ima nevjerojatnu mogućnost smanjivanja rizika od nastanka dijabetesa i rezistencija na inzulin. Ovo je jedna drevna biljka koja ima mnoge druge zdravstvene blagodati koje ćemo u današnjoj emisiji govoriti. Jako mi je bitno za reći prije nego što uopće počnem govoriti o ovoj biljci. Ne znam, moji dragi gledatelji, zašto je toliki problem danas pratiti informacije vezano uz dijabetes i rezistenciju na inzulin. Zar vi ne znate, barem vi koji me gledate redovito zadnjih 5 godina na mom YouTube kanalu, da je dijabetes jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka i od dijabetesa danas najviše umiru praktično u cijelome svijetu. Danas na mome kanalu imate preko 100 video zapisa o prevenciji, prirodnim liječenjima dijabetesa, prepoznavanjima simptoma. Međutim, ja osobno gledam da jako mali broj osoba to prati. Meni vam to nije jasno, samo dvije informacije koje trebate znati. 2023. godine u svijetu je dijagnosticirano preko 500 miliona osoba koji imaju dijabetes. Dakle, preko pola milijarde osoba danas ima dijabetes u svijetu, što znamo. Ono što ne znamo, to je puno veći broj. Studije pokazuju da više od 50% osoba, vjerojatno 60, 70, 80% osoba ima dijabetes, a da toga nije svjesno. I svake godine milioni osoba umiru od dijabetesa. Dijabetes vam skraćuje život za 15 godina, to sve dobro znamo. Zato je ključ tražiti prirodne lijekove i zdrav način života i danas će vam pomoći ova moja izvanredna biljka. Biljka se naziva Caesalpinia bonuk ili nikarbut, bonukorak ili Caesalpinia. I ljekovita biljka koja pripada obitelji Caesalpicinae. Biljka je široko rasprostranjena u Indiji, osobito u obalnim područjima, široko se koristi u tradicionalnim medicinskim sustavima kao što su Ayurveda, Siddha i Unani. Smatra se vrijednim prirodnim lijekom za liječenje brojnih bolesti u indijskoj tradicionalnoj biljnoj medicini. Od davnina se koristi u medicini kao začin, u napitcima i kozmetici. Svi dijelovi biljke, a to uključuju korijen, sjeme, koru i lišće i cvijeće, se koriste u razne medicinske svrhe. Ime je dobilo po arapskoj riječi bonuce, što znači mala lopta. Ova vrsta biljke za veliki broj vas, osim vi koji me gledate iz Azije, specijalno iz Indije, vjerojatno nikada niste čuli. Ključ je da shvatite da ove biljke koje vama preporučujem danas možete kupiti u dućanima zdrave hrane, samo se ćete se morati malo bolje potruditi. Tradicionalna indijska medicina je jedna od najboljih prirodnih medicina zapravo što mi danas znamo. Ja osobno izučavam ove prirodne lijekove i nutricionizam preko 20 godina i mnogo tih biljaka sam upravo naučio primjenjivati upravo iz tradicionalne indijske medicine. Caesalpinia, obitelj biljke, sadrži više od 152 roda i 2800 vrsta. Caesalpinia bonuk je jedna od najznačajnijih rodova obitelji Caesalpicinae. Raste u tropskoj i subtropskoj klimi Azije, posebno u Indiji, Šri-Lanci, Bangladešu, Burmi, Mijanmaru, Kini i Vijetnamu. Također se nalazi u Andamskim i Nikobarskim otocima, kao i indijskim tropskim regijama. Ova biljka je višegodišnji grm koji uspijeva u sjeni i na otvorenom. Divlja je rasprostranjena po ravnicama, šumama, brdima, pustinjama i obalnim lokacijama. 10 do 1000 metara na Himalajima. Sjemenke su sive boje i nalikuju očnim jabučicama, što objašnjava sanskrtsko ime Kuberaši, što znači oči Kubere, hinduističkog boga bogatstva. I sad svi vi koji me gledate iz Europe, specijalno iz ovih mojih krajeva, ili tako, pitat ćete zašto, Mario, ne govoriš nešto o biljkama koje se nalaze, ne znam, u Hrvatskoj, u Srbiji, u Bosni, u, ne znam, Austriji. Morate znati da prirodno liječenje traje tisućama i desecima tisuća godina, praktično od povijesti čovječanstva, i jako je velika šteta. Mi danas u modernom načinu života imamo mogućnost ubiti znanje i kupovati prirodne lijekove super jednostavno putem internet dućana zdrave hrane. Ovo je jedna izvanredna biljka koja se, rekli smo, koristi u Aziji i izvanredno vam pomaže u vašemu zdravlju. Ljekovitost. Tradicionalna upotreba biljke služi za prirodni sprečavanje groznice, zubobolje i upale grla. Poboljšava funkciju probavnog sustava i preporučuje se kod nadutosti, zatvora, ulceroznog kolitisa. Prirodni lijek je za uklanjanje neugodnih mirisa i pojačanog znojenja.
izvanredni antitumorski lijek sa snažnim antidijabetičkim svojstvima. Prirodni lijek za jetru, slezenu i kožne bolesti poput psorijaze i ekcema. Prirodni lijek za hormonalne poremećaje žena posebno pomaže pri smanjivanju simptoma menstruacija i menopauze. Koristi se kao pomoć kod bolesti zglobova i smanjuje bol, upalu, ukočenost prisutno kod artritisa. Dakle, ova vrsta biljke, mi to danas znamo jako dobro, specijalno iz tradicionalne indijske medicine, da se tisućama godina koristi za ove blagodati. Kao što sam malo prije napomenuo, praktično se cijela biljka može koristiti u razne zdravstvene blagodati. I prije nego što nastavim, ovo je jedna od biljaka od kojima piše u mojoj novoj knjizi. Moja nova knjiga koja se naziva zapravo Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio uskoro izlazi u prodaju. I u ovoj knjizi jedna od tih mnogih biljaka kojima budem pisao i napisao sam naravno je upravo ova izvanredna biljka. Kako koristiti ovu biljku za sprečavanje dijabetesa? Se koristi plod biljke. Najčešće se suhi plod biljke namoči u vodi preko noći. Ujutro se pojede nekoliko plodova. Kako ova biljka ima izvanrednu mogućnost prirodnog stabiliziranja inzulina u krvi u kratkom vremenskom periodu, imat ćete bolju funkciju inzulina i na duže staze ćete pomoći spriječiti dijabetes i rezistenciju na inzulin. Mi danas znamo, i ovo mi dobro zapamtite, ovo je jedan od načina kako vi možete koristiti ovu biljku. Odite na internetske dućane zdrave hrane, pokušajte pronaći suhi plod ove biljke. Ako to ne možete napraviti i koristiti, recimo da ujutro pojedete 2 do 3 suha ploda koje su bila namočena u vodi preko noći, apsolutno je situacija u redu. Vi ovu vrstu biljke možete kupiti od čaja, kapsula, tinktura, kako god, samo se morate pronaći na dućanima zdrave hrane. I onda ih koristite kako je primijenjeno. Tako, može biti kapsula, prah ili kako god. Ono što znamo sigurno da ova biljka ima nevjerojatnu mogućnost stabiliziranja šećera u krvi i na duži vremenski period omogućuje sprečavanje jedne od najgorih bolesti modernog čovjeka. Naravno, i ne možete očekivati da živite izvanredno loše, jel tako? Jedete jako loše namirnice, imate prekomjernu tjelesnu težinu, gutate enormne količine lijekova i onda ćete pojesti 2 ploda ove biljke i bit ćete bez dijabetesa. To apsolutno ne dolazi u obzir. Moja osobna preporuka je da naučite prakticirati nešto što se naziva isprekidani post, o kojima sam pisao u mojoj prvoj knjizi koja je izdana prošle godine i naravno možete je odmah kupiti na internetskom dućanu i web shopu Mario Lab HR. I ako naučite prakticirati isprekidani post i ako koristite ovu vrstu biljke, imate nevjerojatnu mogućnost stabiliziranja razine šećera u krvi bez lijekova, bez kemikalija, bez praktično nuspojava. Međutim, ova biljka radi puno više od stabilizacije šećera. Za sprečavanje kožnih bolesti, poput psorijaze, ekcema ili čireva, treba se samljeti plod biljke. Prah od biljke se umiješa sa vodom i napravi gusta pasta ili još bolje sa zdravim uljima nosača. Kokosovo ulje, maslinovo ulje, jojoba ulje ili arganovo ulje. Napravi se gusta pasta koja se nanosi na kožu. Pasta se drži na opaljenom području 15 do 30 minuta pa se ispere sa vodom. Ovaj postupak se mora još koristiti 2 puta dnevno. Dakle, pravite pastu od praha same biljke, pomiješate sa specijalnim uljima, napravite pastu, držite na ekcemima, psorijazama, dermatitisima, isperete i u kratkom vremenskom periodu crvenilo, svrpeš, suha ispucala koža na potpuno prirodan i siguran način ide na bolju situaciju. Dalje što morate znati, u tradicionalnoj medicini se koristi pomiješani prah od ploda biljke sa organskim kozjim mlijekom. Sve dobro promiješati i popiti 1 puta dnevno. Na ovaj način se pomaže bolje funkciji jetre. Za poboljšavanje funkcije probavnog sustava u 200 ml vode pomiješati 2 male žlice praha od ploda biljke i popiti. Za bolesne zglobove koristite ulje od biljke. Danas u boljim dućanima zdrave hrane imate kupiti čajeve, kapsule, tinkture i ulja, ove biljke za liječenje i sprečavanje mnogih bolesti. I uvijek se držati uputa
na dodacima prehrani. Kada ne znate kako se koja biljka koristi u bilo kojoj formi, morate imati sve zapravo napisano na samoj ambalaži, onda primjenjujete tako kako je. Ključ mi je za danas reći, ovo je još jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova koji može vama pomoći na prirodan i siguran način sprječavati dijabetes i rezistenciju na inzulin. Isprekidani post, korištenje prirodnih lijekova, kontrola tjelesne težine i onda sprječavamo nastanak samoga dijabetesa. Moj dragi gledatelji, odnedavno je počeo raditi moj novi YouTube kanal koji se naziva Mario Lab Health kanal na engleskom jeziku. Već sada na ovome kanalu imate preko 100-150 video zapisa koji nikada niste vidjeli, a idu na engleskom jeziku. Svi vi koji se do sada niste pretplatili na novi kanal, imate dole link ispod video zapisa, kliknite na njega, odite na novi kanal i pretplatite se, jer na onom drugom kanalu na engleskom jeziku svaki dan u 19 sati ide novi video zapis o novoj medicinskoj temi, a na ovom originalnom kanalu koji se naziva Mario Lab kanal na hrvatskom jeziku svaki dan ide video zapisi u 8 sati navečer. Dakle, video zapis u 7 i u 8 sati. Ja kao i uvijek ovih zadnjih 5 godina trudim se vama dati najbitnije informacije koje će poticati vaše zdravlje na potpuno prirodan i siguran način. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, obavezno pogledajte ovaj video zapis ovdje, koji će vam govoriti o jednom od najboljih prirodnih lijekova za sprječavanje dijabetesa kojima sam govorio na mome kanalu. Lijepi pozdrav, vidimo se drugi put.